Duh Zagreba ponovno je u zraku. Punih 7 sati žila kucavica grada Ilica bila je zatvorena za promet. Umjesto automobila njome su prošle tisuće stopala. Od radionica i kazališnih predstava, izložbi pa do umjetničkog sajma. Sve ovo omogućila je ekipa projekta Ilica. Uoči potresa jedna je fotografija u rekordnom roku obišla cijeli svijet. Do prije 2,5 mjeseca razrušena Ilica danas je življano ikada. U misiji oživljavanja napuštenih gradskih prostora, koja traje već 20 godina, a tek 4 s ovako šarolikim programom, projekt Ilica udomio je i umjetnike koji su zbog potresa izgubili dom. Ta proba izgledala kao da nikad nismo bili još u kazalištu, stvarno smo bili presretni. I nadamo se da ćemo od jeseni moći ući u svoje kazalište i tamo raditi, jer tamo nam je najugodnije i najljepše. Gradska žila kucavica bila je zatvorena za promet od Frankopanske do Primorske ulice, a duž ove rute održao se, kako su ga organizatori nazvali, potresno dobar tulum. I u jesen bi trebao biti više dana, tako da i u zimi, ako nas ne napadnu neki skakavci ili nešto. Skakavaca još uvijek nema na vidiku, ali zato konja ima. Točno u podne ispred Markova trga poredala se tradicionalna kravat pukovnija. Drago mi je da možemo predstaviti Zagreb kao prijestolnicu kravate, Hrvatsku kao domovinu kravate. Ja se nadam sve više turista koji će doći u Zagreb. Velika smjena straže uhvaćeni je dijelić povijesne smjene stražarske posade iz doba Banovine Hrvatske. Crvene se odare 35 pripadnika kravat pukovnije. Crvene se prekrasne kazališne cipelice na tračnicama. Ovak nešto, možda nam je to i nekakav izlaz, to je, malo nam je to pomoglo da se upustimo, jel? Kostimi iz privremeno neupotrebljivog Gavelinog kazališta uselili su u jedan od napuštenih gradskih prostora. Istu poruku poslao je i projekt Ilica s ovogodišnjim sloganom Mi smo grad. Uspjeli smo pobuditi interes, svijest ljudi da mogu tražiti, da traže prostore. Definitivno jedan dio naše misije je ispunjena. Grad ne čine zgrade i ulice. Nakon što je gradski duh vraćen u Zagreb, potpuno je jasno da grad čine njegovi stanovnici.